kada su se kod nas u Hrvatskoj počeli na ulici pojavljivati raznorazni ustašoidi, desničari i ostalo i koristiti onaj pozdrav ustaški iz Drugog svjetskog rata koji glasi "Za dom spremni", na što je srećom najveći dio hrvatske javnosti reagirao i rekao pa to nije u redu i što ćemo sad s tim i sve to. Eto nje. Eto naše predsjednice koja se pojavila na televiziji i ponudila svoje viđenje svega toga rekavši da je "Za dom spremni" stari, tradicionalni hrvatski pozdrav koji je u međuvremenu kompromitiran. "Popuši mi" je stari indijanski pozdrav koji poziva na lulu mira, ali je u međuvremenu kompromitiran. Your dog is gonna have a puppy, and we're running out of coke. The enchiladas in the icebox, and the television's broke. I saw some lipstick on your sweatshirt, I smelled some perfume in your ear. Well, if you're gonna keep on messing, don't bring your business back here.